Dobar dan, poštovani gledovci. Dugo nije bilo emisija na mom kanalu, ja mislim i više od 2 mjeseca. Bio sam zauzet nekim drugim poslom. Međutim, imamo jednu ekskluzivu koja će uzrmati, kako da kažem, čitav Balkan, možda i čitav svijet. Imamo ovdje gosta danas Amira, koji je, kako da kažem, jel mogu reći Amre, izumio lijek. Kako se to kaže? Dugogodišnje iskustvo je dovelo do rezultata svoje. Aha. Amir je, nećemo reći trava. To nekako je pogrebno zvuči kad se kaže trava. Čovjek koji se bavi, može se reći, alternativnom medicinom, liječenjem, biljkama već preko 20 godina. Jeste. Pošto je na mom kanalu bio najgledaniji video o skidanju šećera, također će slijediti i nastavak tog videa kako se šećer skida uz pomoć kore zove, najgledanije na ovom kanalu, i mnogi se javljali da im je pomoglo. Međutim, Amir je izmislio još jedan lijek. Taj mu je video bio posticaj da bi pomogao širokim narodnim masama, jer je primijetio i on i ja da dosta ljudi pati od povišenog šećera, tako vam, svugdje u svijetu. To je, taj broj se pogotovo u zadnjih godinu dana zbog ove situacije veoma povećao, jer su ljudi normalno nervozni. Jeste. A svi znamo da šećer najviše raste kad su ljudi nervozni, nezadovoljni svojim životom. Što bi se reklo, kad nemaju dovoljno slatkoće u životu, onda dobiju slatkoću u organizmu, jel tako? I Amir je svoje, kako da kažem, to izučavanje, proučavanje najviše posvijetio u zadnjih godinu dana da bi otkrio, kako da kažem, siguran lijek za skidanje šećera. Pa Amire, imao si dosta posla u zadnjih godinu dana, mada se ti čitavim životom baviš tim otkrivanjem i koristiš svoje iskustvo, šta bi to najviše moglo pomoći. Samo ćemo reći to, uskoro ide emisija Uživo s Amirom, gdje ćemo sve pojedinosti iznijeti u vezi tog lijeka i gdje ćete moći naručiti taj lijek, a također će biti i dosta poklona u vidu ovog, što bi se reklo, moćnog lijeka za skidanje šećera. Uskoro ide emisija Uživo, tako da će biti dijeljeni i besplatno ovi preparati da biste se sami uvjerili koliko su oni moćni. I još ćemo reći to, da ćemo u emisiju pozvati lično da dođe osoba koja god bude željela da se pojavi u studiju gdje će se izmjeriti šećer prije ove tinkture i posle ove tinkture nakon sat vremena. Jeste. Amir garantuje da će ta osoba, ili skroz, da će spati šećer, ili? Traži se tačan broj kapi, zavisi koliko je šećer. A da li se na normalu skida šećer? Kad se nađe tačan broj kapi, dođe na normalu. Nakon sat vremena šećer se dovodi na normalu. Nakon sat vremena, i bitan je samo broj kapi. Sve što mi kažemo, nudimo svakom da džaba ovu tinkturu, džaba se nudi tinkturu spram tablice, da svako sebi nađe broj kapi, objasnimo mislim detaljno kako, i da se uvjeri. Znači, hoćeš da kažeš, svako može doći na probu da se uvjeri besplatno da će mu se šećer skid u roku sat vremena. Jeste, znači svako može dobiti kući. Dobro, nećemo sad to otkrivati, u emisiji Uživo ćemo otkriti koliko će biti podijeljeno besplatno i kome će biti podijeljeno. Znači, pratite emisiju Uživo uskoro za koji dan. Ja ću staviti najavu koji će to dan biti kad mi budemo tačno znali koji dan. A da sam malo nešto, Amre, kažeš u ovom lijeku. Znači, sve je na prirodnoj bazi. Pa, možemo reći da su ljudi od davnina se liječili biljem. Moderna medicina je počela nekih 100-200 godina. Vrlo brzo djeluje, ali ima puno spojava i mnogo što se ne može završiti. U prirodi je lijek za mnogo što što, ali mnogo ljudi neće to. Već imao neke ljude koji si liječio i da su nema zadovoljni. Jeste, ljudi koji su već našli. Možda će nam se neko javiti u emisiju. Pa možemo, evo, imamo već neko ko bi se javio telefonom, znači takvi ljudi imamo. Međutim, najljepše bi bilo poslije možda te glavne emisije, neko ko nađe broj kapi sebi, uzet ćemo aparat,
izmjeriti njegov šećer, on će uzeti broj kapi, sačekat ćemo sat vremena broj kapi koji jeste da dođe šećer na normalu. Znači ništa mi nećemo tvrditi, već će ta osoba koja ima šećer i aparat sve pokazati. Ništa napamet nećemo. Ništa nećemo napamet. Ako osoba ima, smatramo šećer da nije normalno, od 6 pa nadalje. Yes. Recimo, ako osoba ima šećer 15, 15. Određen broj kapi se stavlja na prema 15, tablici. Yes. Prema tablici koju ti posjeduješ, koju ćemo ljudima izložiti. Yes. Ako je šećer 7, ide manje kapi, yes. 20, normalno ide dosta kapi. Da. To je vrlo bitan faktor, yes. Najbolji broj kapi. Yes. Znači, za one najteže bolesnike, oni mogu tri put dnevno tako koristiti. Najteži bolesnici. Najteži. Ovi ostali što se odlakši jednom pa... Jedan put, da. Kao dovoljno bi. Ja mislim, poštovani gledalci, da to još nigde niste čuli. U roku sat vremena da se šećer može svesti na normalu nakon ovi magični prirodni kapi. A od čega su ove kapi rađene? Čak ćemo i tu tajnu da otkrijemo, jel tako, Amire, u emisiji Uživo. Ovo je, poštovani gledalci, znači najava za emisiju Uživo, gdje ćemo to naširoko i detaljno sve gdje ćemo otkriti sve detaljno, što se reklo, gdje ćete otkriti u stvari tu tajnu kako se i pravi i najvratno ćemo imati u emisiju i javljanje telefonom koji su izliječili se, ili tako, o tinkturi. Ako i ne bude stid, jer mnogi žele da ostanu u javnosti. Pa, mnogi ne želi. Ne želi u javnosti, većina ljudi ne želi. Ali ima neki koji može, s tim što smo rekli, ja bih ponovio, znači sve što mi sad pričamo, to je ta tinktura. Ne tražim ja momentalno da niko sada kaže djeluje ili ne djeluje, to nam nije cilj emisije, već je cilj emisije da vi dobijete tu tinkturu, svako da na sebi proba, znači vi ćete probat i uvjeriti se. Besplatno će biti dijeljene ove probne doze, probne, koje vam mogu biti najmanje 15 dana, jel tako? Jeste, dovoljno je da on se uvjeri više puta, da skine šećer i da nađe broj kapi u zavisnosti koliki je 10, 15, 20, jel on više. Će dobiti tablicu, jel tako? Tablicu će dobiti papir uputstvo i čak telefon, kontakt gdje će dobiti savjet ako sam ne može obuku da nađe i da se vi sami uvjerite i vi da pričate. A mi nećemo ništa sad tvrditi koliko su one kvalitetno, vi ćete to da kažete. Jest, znači bit će dostava i poštom, a mi misli to da šalje čak i za inostranstvo i na naše ex-ju prostore, što bi se reklo. Yeah. Biće uglavnom ovaj lijek svugdje dostupan. Jeste, može ga svako dobiti. Bosna i Hercegovina ima više pošta, ekspres brzi, gdje na kućnu adresu se donose probe. Misija koja je rađena jesu te besplatne probe. Donese se na kućnu adresu. I da bi vi se uvjerili u taj lijek i vidjeli direktno da vam je snižen šećer. Probe su besplatne, reklamne, a kasnije će biti ko želi da kupuje. To je ova boca od 100 ml. I to će biti, i neće biti skupo, oformit će se neka cijena, ili tako, Amire, gdje će svako sebi to moći priuštiti, i je dosta, dosta jeftinije od klasičnih lijekova. Mnogo, mnogo. A djeluje tako brzo i tako djelotvorno i još usto na prirodan način, gdje ne bi trebalo biti nikakve nuspojave, ili tako? Ne, ako apsolutno, neko ne samo bi trebalo osjetiti. To je alergija, to je jako rijetka pojava, jako rijetka pojava. Meni sad ništa ne bilo kad bio jedan gutljav oko pošto. Kao ni pošto to. Prejako. Prejako. To samo prema kapima, prema posle uzima. Znači, bilje jeste, ali to, da kažem, kako bi rekao, starinsko bilje koje je narod zaboravio. Koje narod kaže, neću da to gledam, ne zanima me. To je zaboravljeni... Pa Amre, što ako ti dobiješ za ovu Nobelovu nagradu, čovječe? Po ovoj vrijednoj Nobelovoj nagrade, ako je to za što ti tvrdiš da jeste. Čekaj, za ovo treba davati Nobelove nagrade. Ja još nisam se uvjerio kao ni gledovci. Ja tebi vjerujem. Ja bih volio da neko dođe u studio, u emisiji Uživo, i da mi pred kamerom izmjerimo. Tako je. Ima da nekog dovedeš u studio, u stvari neš ti dovesti. U emisiji Uživo ćemo vas poznat, poštovani gledovci, mi se nalazimo u blizini Tuzle, tako ako je neki šećera slično će moći doći ovdje u emisiju da mu se izmjeri šećer i kroz sat vremena ponovo da se izmjeri šećer poslije ove tinkture i da vidimo da li je Amer u pravu i da li je ovaj lijek toliko djelotvoran.
a tako jeftin, tako prirodan i tako učinkovit kako Amir tvrdi. Potpuno prirodan. Znači nikakvi nema dodataka, apsolutno nikakvi, samo bilje, ali bilje koje je narod zaboravio i čak neće da čuje za njega. Starinsko naše bilje, možda pored nekog bilja prolazimo, šutamo ga na nogom, a ne znamo koliko je to kvaliteta. Amir, tako da postoji. Ja mislim da smo dosta gledovacima rekli za ovu emisiju. Dovoljno. A gledajte nas u sljedećoj emisiji uživo, gdje ćemo vam sve razotkriti i gdje će emisija veoma, veoma duže trajati. I nadam se da će biti uključenje u emisiju i da će tu biti svjedočenja kako ova tinktura djeluje. A također ćete dobiti i besplatne tinkture gledovci koji nam se budu javljali u emisiju uživo. Pozdrav, ne? Pa se gledamo.